Evo, pokušajte. Hoćete li koalirati s HDZ-om na bližnjih? Evo, ovako, to je često u medijskom prostoru kao pitanje broj jedan. Ja ću reći ovako, sigurno ćemo biti pametniji nakon izborne noći, ali načelno, ja ću reći samo načelno, bez kombinatorike. Ja sam osobno ušao u politiku da bi mijenjao stvari u Hrvatskoj, da bi mijenjao. Imam iskustvo kao oporbeni zastupnik, vidim kakav je doseg, kakve su mogućnosti. Predlagao sam jako puno rješenja, amandmana. Jedan jedini amandman mi je ipak prihvaćan, to moram reći. Dakle, jedan amandman mi je prošao na proračun i tu se radilo o povećanju iznosa za stipendije za naše povratnike i Bogu hvala, to su prepoznali kao prioritet. Međutim, vrlo je ograničeno što se može napraviti. U skladu s tim, moj cilj u političkom djelovanju je svakako doći do situacije gdje mogu mijenjati stvari u Hrvatskoj, da imam poluge upravljanja. Prema tome, u toj kombinatorici nakon izbora ćemo vidjeti, ali ja osobno mislim da oni s kojim dijelimo donekle slične stavove, trebamo razgovarati. Evo, ja kažem, neću izričito, jer to, već sam iskusio da se tu može izvlačiti razno razne poruke, pa ću biti malo opreznije kako to izričem, ali ću reći još jednom da mene ne zanima politička budućnost u oporbi.